Pročitat ću pjesmu isječak iz zbirke Lampedusa Sanjina Sorela u izdanju biblioteke poezije. Već je došla ribarica, ispod ljuske hrđa, fiks ideja ne popravlja starudiju. Ovo je spas! Nagruvati se, nagrnuti se i nagurati, nagnuti. Morali bi svi, ali neće. Prednost nosi euro. Doktori, lopovi, dezerteri, majke, siromasi, penzioneri, dosadnjakovići, poglavari. Gramatičari ne razumiju jezik. Ružna metamorfoza samoga sebe. Brod vuče more. Povorka ide prema Europi. Predsjednik skupštine Hame jaše na devi, Isil na Toyoti. Oboje zanemaruju pojedinosti. Bog sadi jaja, zlato za jatagan. Po vratu, ma kakav cedar, Ararat od vode pune rupa, ribarica za ulov dna. Ustanite stajati i ostanite stati. Tako se zbijte, bijte redove, nema vajde od vas. Al svuda je vode puno je kada plaču, viču, drhte, ne samo da je Styx, nego je i stiska. Latinisti su mudri ljudi predvidjeli situaciju in minimis maxima. Statistika kaže da je čovjek neumjernim načinom života, da troši prirodne resurse. Ne potapaj vodu na brod na kojem jesi. Nisi Bog, a niti čovjek. Loš brod je uvijek brod. Ankora, Paramar, Murada, Pajun, Feramenta, ne moli oluju. Bolest spremi u kuticu za nakit, nalakti se na nižeg, slabijeg butaj preko ograde. Žene zguraj pod buka portom, moli se neprekidno, ako si neizlječivo lud, imaš šanse. Čista srijeda je čisti zgoditak, toga nema u libijskom svijetu. Val na val. Arivaj do Sredozemlja. Primijetili smo da se izbjeglice ne raduju. Izloženost stresu loše djeluje na probavu. Brodski kamarin je smeđ. Rađaju se djeca na krstarenju. Sve vam je dostava. Ako će puhati, onda će i plivati. Gdje je puno sunca, malo je vode. Sve preko ograde. Kontroliranje potrošnje. Omjer uloženog i dobivenog. Pravedno je slabijeg iskupiti od jada. Podsjetimo na pjesmu. Kakvi se plodovi rađaju iza nas? Prijatni i korisni plodovi koje stvaramo su gnjide, buhe, uši i crvi stvoreni iza našeg tijela. No, ne crno. Moć pozitivnog mišljenja. Obala se već ne vidi, ljuljuškanje, daljina, miris soli, galebovi, dupini, odbljesak sunčeve zrake u oku. Umrijeti, razbiti se, vedro kao val, vratiti se u more. Dug je put, nečim se bavit moramo, pišimo pjesme. Ah, nije život ljudski drugo, nego smučeno jedno more, nego plav jedna udugo biju vali kako gore. I sredovijeh netom tmina, čovjek se rodi, mrijet počina. Brodovi luđaka plutaju Tirenskim morem, ispod kobilica tutnje u propanj pjenušave kobile, valova. Nježnost je prisutna u galebovu letu, pjesnici su izbjeglice čuđenje u svijetu, ima ih i realnih, govore najebali smo već vidim, koliko puta mogu umrijeti. Optimizam je kada tonem do dna, brzo kao na raskršću u Halepu gdje sam zviznuo u zid. Trajalo je vječnost, ribe već cvrkuću na prstima, granama, ne naginji se, čuvaj se loših utjecaja. Gdje je sada jebeni albatros iz pjesme da ga sirovog pojedem. Obrazac je drečav, vrišti, samo da se dočepati klasične talijanske ljubavne lirike, više nikad se ne želim tuširati. Samo ću gledati u cestu, briga me za pretke, napretek ih je, bit ću pretio, samo da izbjegnem nekako plavu boju koja ne prestaje. Ja znam šivati, poslužio sam čaj, presađivao jetru, švercao alkohol, dilao kurve. Kako smo bili vrijedni, država nas je trebala, plaćali smo globu zbog glasne pjesme. Napredak nasad.